emisija pod pokroviteljstvom. On vodi me, on vodi me, o kako je to utješno. Što god da činim, gdje god sam, sud Božja ruka voli me. I kada život težak je, i kada ruže cvjetaju, kroz buru i kad mirno je, znam Božja ruka vodi me. On vodi me, on vodi me, on svojom rukom vodi me. I vjerno ću ga slijediti, jer Božja ruka voli me. Sačuvati svoj mir u njemu imati, jer Božja ruka vodi me. On vodi me, on vodi me, on svojom rukom vodi me. I vjerno ću ga slijediti, jer Božja ruka vodi me. Kad život moj se završi, tad rijeku Jordan prijeći ću. Ne plaši meni smrtni čas, ta ruka bdije nada mnom. On vodi me, on vodi me, on svojom rukom vodi me. I vjerno ću ga slijediti, jer Božja ruka vodi me. On vodi me, on vodi me, on svojom rukom vodi me. I vjerno ću ga slijediti, jer Božja ruka vodi me. U studiju Laganini Požege imam dragog gosta. Evo, u gostima nam je pastor Daniel Krizmanić iz Baptističke crkve Požega. Evo, na početku dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan svima i želim svima Božji blagoslov. Baptistička crkva u Požegi je crkva zapravo s dugom tradicijom, pa ćemo mi danas našim slušateljima malo ispričati sve o njoj. Evo, srdačan pozdrav svima u ime Baptističke crkve Požega, kao pastor Daniel Krizmanić. Evo, u suradnji s radijem Laganini, kojim smo zahvalni što su nam omogućili da na njihovom radiju valovima emitiramo jednu radio emisiju, želimo vam predstaviti našu crkvu i naše vjerovanje. Naime, puno puta dogodi se da me netko priupita što je to baptistička crkva, tko su baptisti i koja je razlika između baptista i kršćana ili katolika. Ne želim se baviti nikakvim polemikama niti kritikama drugih crkava i religija koje nas okružuju, nego želim jednostavno izložiti tko su baptisti, odakle oni potječu, te što i zašto oni vjeruju. Pa krenimo onda po redu. Tko su baptisti?
Tko su dakle baptisti? Kako je to bivši predsjednik Saveza baptista u Hrvatskoj, pastor Tomo Magda sažeto izrazio? Sljedeće. Baptisti su kršćani koji su svjesno vjerom prihvatili Krista kao osobnog spasitelja. Temelje svoj život na Bibliji kao jedinom autoritetu po svim pitanjima vjere, pobožnosti i života općenito. Okupljeni su u mjesne crkve koje su po svojoj strukturi kongregacionalističke, što znači da nema hijerarhije niti jednog centra koji uređuje život svih baptista. Autonomne i gdje su svi ravnopravni i pozvani izgrađivati crkvu svojim darovima i sposobnostima. Svi su pozvani sa svom ozbiljnošću proučavati riječ Božju, propovijedati evanđelje i svojim životom to potvrđivati. Prema vjerovanju, baptisti su dakle prije svega kršćani, vjernici koji su opravdani milošću Božjom po vjeri u Isusa Krista. Spasenje je izražito Božje djelo, koje se ne može zaslužiti zaslugama ili dobrim djelima. Svećenik niti crkva ne mogu stajati između vjernika i Boga. Jedina osoba je Isus Krist. Biblija je konačni autoritet u stvarima vjere i praktičnog kršćanskog života. Načelo sola scriptura, to jest samo pismo, je glavno načelo vjerovanja koje je ponad svakog drugog autoriteta crkvenog učiteljstva. Vjeruju u trojedinoga Boga, stvoritelja svega koji vječno postoji u tri božanske osobe, osoba Oca, osoba Sina i osoba Duha Svetoga. Vjeruju da je gospodin Isus Krist u potpunosti Bog i u potpunosti čovjek, da je umro na križu Golgote i da je uskrsnuo treći dan te otišao na nebo i sjeo s desne strane nebeskom Ocu. Vjeruju da će se Isus vratiti kako bi sudio svim ljudima. Vjeruju da je Isus gospodar i spasitelj vjernika koji mu duguju svoju poslušnost, ljubav i štovanje. Je li istina da Isus Krist na križu umro je i da od grijeha spasi me, svoj život dao je. Kada križ ugledah, mene zora obasja, bijah se pa sada gle, vidim ja. I mir blaženi imam u srcu svom, od kad u život primi Isusa. Bija se, a sada gle, vidim ja. I mir blaženi imam u srcu svom, od kad u život primi Isusa. Ja ne mogu sav dug svoj platiti, al evo Kriste, sad sam tvoj, sve tebi predajem. Kada križ ugledah, mene zora obasja, bija seb, a sada gle, vidim ja. I mir blaženi imam u srcu svom, od kad u život primi Isusa. Kada križ ugledah,
mene zora obasja. Bijak se, a sada gle, vidim ja. I mi blaženi imam u srcu svom, od kad u život primih Isusa. Od kad u život primih Isusa. Gost u našem studiju je pastor Daniel Krizmanić iz Baptističke crkve Požega. Evo, mi smo malo pričali o tome tko su baptisti, doznali smo njihovo vjerovanje, a sad ćemo se upoznati s nekakvim povijesnim činjenicama. Evo, Daniel, izvolite. Baptisti potječu iz vremena reformacije, koja je počela u 15. stoljeću s onima koji su poput redovnika i doktora teologije Martina Lutera željeli reformirati, odnosno vratiti na biblijske temelje Rimokatoličku crkvu. To nije bio ni prvi ni posljednji put da je netko htio reformirati crkvu. Ako ste upućeni u povijest, još u ranim stoljećima crkve kršćani su se okupljali na saborima ili koncilima kako bi se borili protiv krivih nauka, koji su joj prijetili. Zapravo nekoliko stoljeća trajala rasprava o točnoj naravi gospodina Isusa Krista i o tome je li Bog zbilja trojstvo ili nije. Nadalje, to nije bio prvi put da su kršćani koji su imali različito mišljenje odlučili odvojiti se jedni od drugih. Vjerojatno najpoznatiji takav raskod crkve prije reformacije 15. stoljeća dogodio se između istočne i zapadne crkve u 11. stoljeću. Manje je poznato da su se takvi raskoli događali i ranije u manjim razmjerima, na primjer u 5. stoljeću u području Egipta, Sirije i Armenije. Povijest baptističke tradicije počela je 1534. godine kada se engleska Anglikanska crkva odvojila od Rima i postupno prihvaćala protestantski nauk. Za vrijeme Elizabete I, krajem 16. stoljeća, u Engleskoj crkvi formiraju se grupe nazvane puritancima, latinski purus, što znači čist, koje žele do kraja reformirati crkvu prema načelima reformacije. Dio puritanaca nastavlja djelovati unutar Engleske crkve, a neke se grupe izdvajaju. Potonje nazivaju separatistima ili nekonformistima. Formiraju se u 1580. godinama i trpe progonstva. Jedna od takvih grupa koju vode John Smith i Thomas Helvis iseljava se početkom 17. stoljeća u Nizozemsku. U Nizozemskoj dolaze u dodir s mentorima umjerenim anabaptističkim krilom, od kojih usvajaju nauk o krštenju vjernika. Anabaptistička gibanja prvotno su nastala u okviru švicarske reformacije oko 1523. godine. Naziva ih protestantskim radikalima. Trpjeli su velike progoni od katoličke i od protestantske strane. Vjerska načela umjerenih anabaptističkih grupa bliska su učenju ranih engleskih baptista. Baptisti su odbacili naziv anabaptist, koji dolazi od grčke kovanice ana, ponovno, i baptizo, krstiti, jer njihova nakana nije bilo ponovno krštavati, već krstiti svjesne vjernike. Naziv baptist udomaćio se do konca 17. stoljeća. Za kraj malo statistike. Prema podacima Svjetskog baptističkog saveza, ukupan broj baptista u svijetu kreće se između 110 i 150 milijuna. U Hrvatskoj prvi baptisti počeli su se okupljati u Zagrebu 1872. godine. 1883. počinju bogoštovlja u susjednom nam Daruvaru, a prva službena crkva u Hrvatskoj osniva se u Zagrebu 1891. godine. Danas Baptistička crkva u Hrvatskoj broji oko 2000 krštenih članova, koji se okupljaju otprilike 50 mjesnih crkava. Baptistička crkva djeluje isto tako i u Požegi od 1972. godine. Pastore, moram pitati za sve one koji su čuli razgovor, zainteresirali se, kad se okupljate, kad mogu doći i u vašu crkvu? Mi se okupljamo dva puta tjedno. Znači četvrtkom u 17 sati na adresi Županijska 15. Tu imamo zajedničko vrijeme molitve, proučavanje riječi, a nedjeljom imamo zajednička bogoštovlja u 10 sati ujutro. Ako imate bilo kakva pitanja, možete nas naravno i naći na našoj adresi Županijska 15, a isto tako imamo i na Facebook stranici Baptistička crkva, gdje možete postaviti svoje pitanja za bilo što vas zanima. Hvala vam na gostovanju u našoj današnjoj emisiji. I vama isto, puno hvala. Emisija pod pokroviteljstvom.